Gospodine, nalažeš nam da pomno čuvamo sveti biser Tvojega kraljevstva, jer je Tvoj dar, jer tako sami sebe čuvamo od nasilnika, grabežljivaca. Svojim grijehom svetinju smo onečistili, unakazili. Oprosti nam, Gospodine, smiluj se. Kriste, božanski učitelju, cijelo sveto pismo stavljaš u jednu zapovjed. Tražiš od nas akciju za naše bližnje. Šalješ nas da činimo ono što sami očekujemo. Oprosti nam naš neposluh i lijenost. Kriste, smiluj se. Ti si vrata svojim ovcama. Gospodine, ti si put. Pomozi nam, jer sami ne možemo. Budi svjetlo našega svijeta, da dobro vidimo kamo ćemo. Svojim svetim križem budi nam snaga da uđemo na prava vrata. Gospodine, smiluj se.